Neću ući u to da godinu dana govorimo ne plaćate građevinare, ne plaća HEP, ne plaća INA. Neću govoriti da ti isti ljudi zabranjuju građevinarima da fakturiraju svoje usluge cestarskim tvrdnjama. Gospodine ministre, ne lažite! Što lažete? Ja govorim i istinu govorim. I imena ću vam govoriti ako treba. I ne ometajte me. Godinu dana govorim to. Godinu dana ne plaćate. 15 milijardi dugova ste stvorili u zemlji. Svoju poruku, gospođo predsjednice, buduće glave. Smirite se. Ismijava javno. Više manje za saborski zastupnik. Problem su hrvatski poslovni ljudi. Problem su radnici. Oni neće dobiti plaću. Vaši ministri, koji predlažete kao ministra financija, da bi ovo problemi u Hrvatskoj. Takve ljude nam predlažete. To je ono što mora biti sa finanom. Vodili su hrvatske firme gdje je većinsko vlasništvo Republike Hrvatske. Pogledajte dugove koji su vodili. Nema razvoja, nema ulaganja. Zapustili smo energetski sektor. Da, to je molim vas, ne prihvaćam to i nemojte me opominjati što su moje obavezne i što nisu. Dok god ministra vrijeđa zastupnika, ja ću sam sebe braniti. Niste dobili riječ i galamite stalno u ovom saboru. A nećete me objediti, ja ću se braniti. Vi stalno... Vi galamite u saboru. Vi ste mene prije nekoliko mjeseci teško izvrijeđali. Nikad se niste ispričali, iako sam od kluba tražio da se ispričam. E tako. Odlično. Ništa drugo niste. I vi... To... To što ste me vrijeđali javno, bez ikakvog razloga, a niste se ispričali jer vi se nikad za ništa niste ispričali. Ja tražio sam na vašoj klubu, nisam dobio ni odgovor. Znate? Ja dugo pamtim, gospodine Liniću, smirite se. Vi imate vrlo tanke živce, ja mislim da ću se vi pobiti jednoga dana. Smirite se.